Prvom monografskom izložbom majstora Oracija Fortece, Galerija Klovićevi dvori predstavlja njegov europski značaj i važnost umjetničkog izričaja. Ovaj je šibenski majstor zlatar i graver djelovao u 16. stoljeću i na svojim vrsno graviranim mjedenim vrčevima i pladnjevima pokazao iznimno poznavanje antike i klasične literature, istovremeno slijedeći suvremene likovne smjernice. Postav izložbe uistinu je raskošan i ostavlja bez daha. Posjetitelji su u prigodi pogledati prvi datirani i potpisani pladanj Oracija Fortece iz londonskog British Museuma, koji je zasigurno jedan od najupečatljivijih Fortecinih radova, a potom i pladnjeve, vrčeve, posude i zdjele iz Muzea Korer u Veneciji, te Muzea Nazionale del Barello u Firenci. Također, izložba obrađuje temu naručitelja radova ovog umjetnika koji su prepoznati prema grbovima mletačkih plemićkih obitelji na brojnim posudama. Istaknimo i kako su na šibenskom pladnju s grbom obitelji Grimani iz muzeja grada Šibenika ugravirani motivi Kosovske bitke, čija je univerzalna kršćanska simbolika prikazana kroz teme slavenskog herojstva u borbi protiv neprijatelja kršćanstva. Zaključimo, Fortecin opus, koji je nedvojbeno povezan uz ikonografiju antičkih i povijesnih uzora, nužno je gledati u europskim okvirima, jer njegova vrijednost i značaj premašuju granice hrvatske povijesti umjetnosti. Ova izložba uz novu valorizaciju i svježu afirmaciju ukazuje baš na to, nesumnjiv europski kontekst stvaralaštva ovog hrvatskog kasnorenesansnog majstora. Sve navedeno bez sumnje je razlog za posjet Zagrebačkoj galeriji Klovićevi dvori i izložbi pod nazivom Misterij majstora Fortece, europska baština šibenskog gravera.